Ograničeni vodni resursi, smanjivanje gubitaka i primjena održivih rješenja za pročišćavanje otpadnih voda primarni su zahtjev sadašnjosti i istovremeno uvjet održive budućnosti. Odvodnja Rovinj provodi do sada najveću investiciju za učinkovito upravljanje sustavom odvodnje i pročišćavanje otpadnih voda na području aglomeracije Rovinj. U sklopu projekta smo izgradili novo postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda u Povkuvi u Rovinju s ciljem da unaprijedimo upravljanje otpadnim vodama i to na osnovu najmodernijih digitalnih rješenja. U partnerstvu s Otlom Dupliko, Schneider Electric je u novo izgrađeno postrojenje implementirao srednje naponska i nisko naponska elektroenergetska rješenja za automatizaciju s primjenom frekventnih prekidača, HMI sučelja i PLC. Na njih je nadograđen sustav za nadzor i upravljanje geoskada koji omogućuje naprednu analitiku s dinamičkim prikazima podataka u stvarnom vremenu. Inženjeri odvodnje Rovinj sad će imati centralizirani nadzorno-upravljački sustav sa 24-satnim praćenjem stvarnog stanja. Time ćemo između ostalo pojednostaviti praćenje i otklanjanje kvarova, smanjiti troškove održavanja i povećati učinkovitost operativnih procesa. Domaće međunarodno iskustvo su pokazala da ovakvim rješenjem odvodnje Rovinj možemo očekivati značajno jaču operativnu učinkovitost te smanjenje ukupnih troškova vlasništva u usporedbi s konvencionalnim upravljanjem. Također, postrojenje u našem sektoru imali su značajnu uštedu električne energije, a sa najnovijim tehnologijama opet se može smanjiti u prvim godinama upravljanja postrojenja. Kolege Schneider Electrica, njihovo vlaštno partner na sistem integratora Dupliko, tijekom implementacije radova bili su nam cijelo vrijeme na raspolaganju, odgovarali na sve potrebe i educirali kolege. Siguran sam da ćemo ovakvom digitalizacijom i automatizacijom unaprijediti učinkovitost procesa, poboljšati rezultate te u konačnici imati zadovoljni korisnik.